Ok. Znači, sada smo naučili dodavati novi post, naučili smo oblikovati tekst u tom postu, sad bi bilo vrijeme da naučimo kako ćemo dodati nekakvu sliku unutar našeg posta. To je isto dosta zanimljiva stvar i dosta ljudi će to zanimati, zato što naročito ako predstavljate nekakve proizvode, bilo bi dobro da taj nekakav proizvod ima i sliku, jel tako? Sliku ćemo dodati na sljedeći vrlo jednostavan način. Ja ću si prvo skinuti nekakvu sliku s interneta i to možemo napraviti tu sa ove ovdje stranice. Znači recimo uzet ćemo ove dvije slikice ovdje. Znači desni klik ću na nju, spremi sliku kao i spremit ću je na desktop. I spremit ću još ovu jednu sliku na desktop, da imamo dvije slike. Znači vi si možete snimiti slike sa ovog sajta, koristiti slike koje već možda imate na računalu. Možete koristiti nekakve svoje slike, šta god hoćete. Znači pronaći ih negdje na Google. Ja uz ovaj DVD nisam čak ni htio dodavati te nekakve slike, jer na internetu si ih stvarno svugdje možete pronaći. Otići ćemo u post i sad najjednostavniji način dodavanja slike. Znači, prva stvar na koju morate paziti kad dodajete sliku unutar teksta, prva stvar na koju morate paziti je da se pozicionirate u tekst gdje želite imati sliku. Znači ja želim imati sliku recimo tu u ovom drugom odlomku. Ja ću ovdje sad kliknuti. I sada ono što ćete napraviti je da kliknete na ovu tu malu ikonicu. Dodaj medijsku datoteku. Znači ovo nije samo za dodavanje slika nego i nekih drugih medijskih datoteka, ali mi ćemo za sad dodati samo sliku. Znači ja ću tu kliknuti lijepo dodaj medijsku datoteku. I sad ja mogu odabrati datoteku sa računala. Znači mogu otići tu na desktop, vidim si tu ovdje nekakvu sliku, nju obilježiti i stisniti open. To je znači jedan način. Drugi, puno više po meni cool način za dodavanje slike je da jednostavno uzmete sliku koja se meni tu nalazi na radnoj površini, samo ju uzmete i odvučete ju ovdje. Ovdje ispustite datoteke. I WordPress ju je automatski dodao. Sad kad je ta slika dodana, vi možete ovdje promijeniti naslov slike. Nije dobro da vam se slika baš zove img 2.0 i tako dalje. Ja ću sada ovdje upisati slika telefona. Možete imati opis slike. Znači ovo je vrlo dobro za pretraživača. I možete imati poveznicu. Znači, poveznica na sliku nije ono što sam malo prije govorio, znači da slika može vezati negdje unutar vašeg sajta ili vezati na neku drugu web stranicu. Nego poveznica može biti znači nijedna. To je za početak. Znači da uopće nema poveznicu i to ćete morati koristiti ako sliku budete htjeli povezati recimo sa Googleom. Recimo sliku želite povezati da ide na google.com, onda ovdje si morate staviti URL poveznicu da bude nijedno. Objasnit ću kasnije zašto. Onda znači dalje imamo URL datoteke. Znači ako na ovo kliknemo, ova slika će nas povezati na datoteku samu po sebi. Znači na tu sliku će nas povezati. Znači na img 2001.jpg recimo. Ili možemo povezati na URL post privitka. Znači ako to kliknemo, onda će nas on povezati isto na tu sliku, ali koja će biti attachment, odnosno privitak ovom ovdje postu. Mi ćemo ostaviti ovo nek nam bude URL post privitka. Dalje što možete napraviti s tom slikom je da odredite njezinu veličinu. Znači za sad imamo da možemo odrediti da bude minijaturna, znači 150 x 150 piksela, ili da bude u svojoj punoj veličini, znači originalnoj veličini slike, koja je 300 x 225. Ovaj ovdje broj će vam se uvijek mijenjati ovisno o tome koliko je slika velika. Sljedeću stvar koju možete napraviti da koristite poravnanje za sliku. Znači možete ju poravnati u lijevo, u centar, u desno i tako dalje. Ja ću za sad ostaviti ovdje nek bude nijedno. Ostavit ću nek bude puna veličina slike i umetnut ću ju u post. Želim samo napomenuti jednu stvar. Ovo osrednje i veliko nam nije prikazano zato što je osrednja veličina slika veća od 300 piksela. A velika veličina slika je puno veća od 300 piksela. A kao što vidite, puna veličina slike je 300 x 225. O ovom ćemo malo kasnije pričati. Za sad ostavite ovako kako je. Kad budemo umetali neku veću sliku, onda ćemo najvjerojatnije dobiti ovo tu osrednje. Ajmo ju umetnuti u post prvo.
Ok, sad kad smo dodali sliku u post, vidite ona je dobila nekakvo lijepo tu oblikovanje. Ovo oblikovanje vam pruža tema koju koristite. Idemo napraviti predpregled promjena. Ajmo ovo isključiti, čisto da vam pokažem da se ne bi zbunili slučajno. Znači, predpregled promjena. On nam se sad tu pojavio i kao što vidite tu nam se pojavila ta slika. No, meni ta slika baš ne izgleda sad ovak najbolje da je tu, pa tekst počinje tu negdje dole. Bilo bi puno ljepše da nam je tekst uz sliku odmah. To ćemo napraviti na sljedeći način. Sad ćemo kliknuti na sliku i kad smo kliknuli na sliku dobivamo ove dvije ikonice. Uredi sliku ili izbriši sliku. Naravno, ako stisnemo izbriši sliku, onda će nam se slika obrisati, a ako kliknemo na ovo dobit ćemo uređivanje slike. Ajmo kliknuti. Vidite, to nestane s vremena na vrijeme, tako da moramo sad tu urediti sliku. I sad dobivamo malo drugačiji prikaz ovoga. Znači, mi šta možemo tu napraviti? Možemo si prvo odrediti veličinu slike. Znači, može biti 100%, 90%. I ovdje možete vidjeti kako će se slika ponašati u odnosu na tekst. Znači, 90, 80, 70, 60%. Znači, možemo smanjiti sliku. Ostavit ćemo nek bude na 100% i sad ćemo urediti poravnanje. Znači, poravnat ćemo u lijevo. Želimo da nam slika bude lijepo poravnata lijevo od teksta. Znači, ne ovak da nam bude slika pa tekst ovak tu dole. Kliknemo lijevo. Ovdje još možete, znači, promijeniti zamjenski tekst, okvir i tako dalje. Ove su malo naprednije postavke i tu imamo još naprednije postavke. Znači, ovdje si možete odrediti točnu veličinu slike koju želite. Znači, ne morate ovo tu koristiti. Mada to ne preporučujem, zato ako ćete smanjivati sliku onda da, ali ako ćete povećavati sliku onda će slika ispasti ispikselizirana dosta i neće lijepo izgledati. Možete si tu dodati nekakve dodatne stilove. O ovom ćemo više pričati na drugom DVD-u, jer nećemo ovdje jednostavno raditi sa CSS-om. I ovdje možete naprednu postavku poveznica narediti. Znači, to je slično ono što smo imali kad smo dodavali poveznice, odnosno linkove. Dodati naslov na poveznicu, CSS klasa i stil, isto kažem, se odnose više na drugi DVD nego na ovaj, tako da to nećemo raditi sada. Idemo urediti sliku. Ajmo stisniti sad tu ažuriraj. Htjeli smo je samo poravnati u lijevo. Ažuriraj i sad pogledajte kako to već ljepše izgleda. Znači, sad će nam lijepo tekst biti okolo slike. Neće nam slika onak biti gore. Ja ću si opet ovo tu ugasiti, da se ne bi zabunili. Predpregled promjena. I sada ako pogledamo našu stranicu, vidite da to sad puno ljepše izgleda. Znači, da nam slika tu bude fino uz tekst. Mi smo nju isto mogli sa desne strane postaviti. Znači, kliknemo na sliku i postavimo je desno. Ažuriraj. Ako to napravimo, ja sam sad stisnio ažuriraj, nisam stisnio predpregled, ali nema veze. Niko neće to gledat. Refreshamo stranicu. I nije se ništa desilo. Ajmo ponovo probat. Aha, evo je. Znači, sada nam je slika poravnata sa desne strane. Možemo je još poravnati u centar. Ovako. Ali to neće najbolje izgledati. Znači, slika će biti jednostavno iznad teksta, ali centrirana. Znači, to se bolje nemojte. Ja uvijek volim sliku lijevo ili desno poravnati, ako ju baš stavljam u tekst tako. Znači, možemo ažurirati ovo. Ažuriraj. Ovo nam nije odradilo zadnji put kad smo kliknuli ažuriraj, zato što sam ja zaboravio da nam je ovo nam je predpregled. I predpregled nam neće raditi ako ovdje kliknemo ažuriraj pa ga onda budemo gledali. Znači, ovdje nam je bio otvoren predpregled, a ne zapravo prava stranica. Tako da ću ja sad ovo ugasiti, ja sam sad to ažurirao. Tu ću si refreshati ovu stranicu, znači to je naša početna stranica. Ako odemo nastavite čitati, sad nam je slika poravnata u lijevo. Super. Ok, znači na taj način možete dodavati slike u WordPress
i ažurirati te slike. U sljedećoj lekciji ću vam pokazati kako možete dodati galeriju slika unutar vašeg posta.